U izbornoj jedinici 53 najviše glasova osvojila je Ilona Černetić ispred Saveza vojvođanskih Mađara sa osvojenih 15,26%, dok je drugi Slavko Parać, lista Izbor za bolju Vojvodinu, Bojan Pajtić, sa ukupno 13,73% glasova. U izbornoj jedinici 54 najviše glasova osvojio je Daniel Kovačić, lista Izbor za bolju Vojvodinu, Bojan Pajtić, sa osvojenih 19,55% glasova, dok je Jožef Hegediš ispred SVM-a osvojio 17,88% glasova. Izborna jedinica 55, Robert Santo, ispred liste Izbor za bolju Vojvodinu, Bojan Pajtić, osvojio je 23,24%, dok je Đula Ladocki ispred SVM-a osvojio 21,38%. Izborna jedinica 56, Ištvan Pastor ispred SVM-a, osvojuje 35,92%, dok je Atila Čengeri ispred Izbor za bolju Vojvodinu, Bojan Pajtić, osvojio 16,21%.